Dobar večer u još jednoj blagdanskoj temi dana. Vrijeme Božića tradicionalno se povezuje s obiteljskim vrijednostima, ali i činjenjem dobra bliskim ljudima, pa i ispravljanju radu na samima sebi. U ovoj emisiji bit će zato riječi upravo o tome. Kako se unatoč svemu lošemu, o čemu čitamo i slušamo svakoga dana i u teška vremena, može biti bolji čovjek, bolji drugima i bolji sebi. Gosti teme danas su volonterka Crvenog križa, gospođa Smilja Zec. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer. I naš gost iz Pule, pastor Petar Fabijanić. Dobar večer i vama. Dobar večer. Evo, gospođo Zec, pomažete u akcijama Crvenog križa i ne samo Crvenog križa, koliko sam čuo, pripremate, dijelite pomoć onima kojima je potrebna. Kako ste se odlučili na to? Pa ja prisjetite se tih početaka, kako je to da, počelo? Da, pa mislim da sam u Crveni križ se uključila 82. godine. Uh-huh. I to me moja jako dobra prijateljica koja radi u križu, gospođa Vera Podhraški, uključila. Onda smo odmah imali ove davatelje krvi, kompletnu organizaciju poziva. Onda smo imali dobro susjedsku pomoć sa djecom da pomažu starijima, nemoćnima da odu u dućan. Kad bi bila akcija Crvenog križa, one su čak stvari od ljudi koji nisu mogli donijeti, donosili u mjesnu zajednicu. Onda sam isto bila u raznošenju ručka ovima koji su isto nemoćni i slabi, i to sa organizacijom, sa Crvenim križom, sa prevozom i sve. I to nam je najviše još trebalo kad je bio rat, jer su nam svi koji su mogli i dečki koji su i vozili i raznosili, oni su otišli na ratišta, mi smo onda morali umjesto njih to raditi. Onda čak smo, šta se još sjetim, i papu dočekali, imali smo cijelu noć i cijeli dan dežurstvo na tamo. Onda smo u ratu puno toga, tako da sam najviše se sjećam toga da smo mi po noći u pola dva znali šleper istovarati. Da je čovjek rekao da to nigdje u Europi nije vidio da to rade i žene. Vi ste radili baš fizički posao. Da, tako da smo. A mislim da mi je to pomoglo jer ja sam ostala bez muža sama s djecom i da mi je u tome, oprostite na glasu, bilo malo i straha i neizvjesnosti cijelog života. Nisam imala čak nikakva ni primanja. Djeca su isto volontirala, a međutim to je sve prošlo, a danas, oprostite, a danas radim isto u Crvenom križu na podjeli odjeće i vidim da je ljudima skoro kao izbjeglicama. Vrlo teško, jer je vrijeme krizno. Vratit ćemo se na to današnje vrijeme kasnije. Ali što su bili vaši motivi ono kad ste startali, možemo reći, sa tim, kada se prijateljica uvukla? Tada nije bila to ni kriza, niti ratno doba. Da, ali ja sam onda bila uključena kompletno u mjesnoj zajednici. Znate da je bilo i Aktiv žena i sindikati i sve i Crveni križ. Onda je svak radio... Baš ste htjeli pomagati ljudima koji su nevoljni. Da, da, tako da ja sam imala slobodno vrijeme. One kako su radile, uvijek bi mene obavijestile doma ako nešto trebam ja pripremiti, uraditi, otići negdje, jer nisam radila. Pa je kad ste ostali bez supruga, kažete niste radili, to znači da niste imali višak financijskih pretpostavljanja sredstava, ali odvajali ste vrijeme koje ste mogli možda utrošiti negdje za neku zaradu, recimo. Da, samo ja nisam nikad htjela do kraja prodat svoje neko vrijeme, svoj život. Ja sam u toj situaciji bila da sam mogla, recimo, paziti nemoćne osobe koje su, ali su zahtijevali da ja budem dan i noć tamo. Ja nisam htjela, bez obzira na koji novac, ne. Ja sam ipak imala tu svoju djecu i njih učila tome i oni znaju da ja pomažem i sve, ali ipak čovjek mora malo imati nekakve volje za životom, drugi način, ne skroz da se posveti drugima. Jasno. Tako ja razmišljam. Sad ćemo pitati gospodina Fabijanića, vi ste ne tako davno, ajmo reći, živjeli sasvim drugačiji život nego danas. Razumijet ću ako da, nećete ići u detalje sada, ali dajte nam ipak neku sliku da gledatelji shvate o čemu govorimo sada. Kako je to bilo prije? Pa evo, dakle, kao vrlo mlad čovjek ja sam počeo kao nekako živjeti na ulici. Imao sam dom, imao sam obitelj, ali jednostavno nekako me taj život ulice privlačio. Želio sam jednostavno neku više slobode i tako dalje. I onda kako si na ulici, kako si često izbivaš iz škole, kasnije iz fakulteta, dođeš u kontakte i sa drogom i sa alkoholom i sa svakojakim društvom i na kraju krajeva onda postaješ, kako ono kažu, probisvijet i propalica. Da ste me vidjeli prije jedno 13 godina, sigurno mi ne bi baš voljeli susresti na cesti, ali sam puno drugačije izgledao i ponašao se, naravno. Tu je bilo velikih problema i što se tiče ovisnosti i o alkoholu. Koristio sam i lake droge. Jednostavno, kako se ono kaže, bio sam probisvijet svoje vrste i nisam baš puno brinuo za neke velike životne probleme drugih ljudi, ani svoje, nego jednostavno ono, udri brigu na veselje. A evo, 99. je tako nešto.
Gospodine Fabijaniću, što je potaklo promjenu kod vas? Pa u principu, budući da sam se bavio i sa glazbom, između ostaloga, vidio sam stvari, imao sam prilike i putovati i po Hrvatskoj i po ovom bližem dijelu Europe. I znate, kad se čovjek, bio sam inače punker po ovoga nekakvom ovoga svojem svjetonazoru, i čovjek ima nekakve slike, vizije svijeta, i onda kada vidi da u stvari sve to jeste... Nije onako kako bi trebalo biti, nije onako kako se predstavlja, onda čovjek u stvari sa svojih nekakvih vrlo mladih, u ranim 20-ima izgubi jednostavno viziju šta bi on uopće trebao. Ako je to život, onda to nema smisla. I u principu taj nekakav moj vapaj iznutra me privukao da odem u jednu vjersku kršćansku zajednicu, i tamo sam u stvari doživio jedan, kao da kažem, radikalni susret sa Bogom, koji je promijenio moj život, a i sada kasnije ja služim drugim ljudima isto tako. Upravo tu promjenu. Upravo nam to ispričajte malo. Kakav je sad vaš život? Koliko je različito od ovoga prije što ste nam donekle predočili? Ok, možda bi bilo dobro da vam kažem kako sam susreo ovoga, kako sam došao i na koji način sam to doživio. Dakle, ja sam došao u jednu kršćansku zajednicu i tamo je bila jedna poruka. Isus Krist može promijeniti tvoj život. Ja sam rekao, to je to. Ako može... ja sam za. I nakon jedne vrlo kratke molitve gdje sam ja rekao, Isuse, dođi u moj život, u mome srcu se nešto promijenilo, duboko u mojoj nutrini stvar se promijenila. Ja više nisam imao želju za alkoholom. Vjerovali li ne, tu večer ja sam prestao piti, od do dana današnjeg ja više ne konzumiram alkohol, cigarete, lake droge, sve je otišlo u nekakvih tjedan do 20 dana. Moja želja za izlascima, tučnjavom, tulumarenjima, raspuštenim životom, jednostavno kao da je neko to iščupao iz mene. Danas ja također pomažem ljudima koji imaju slične probleme, a možda i veće nego što sam ih ja imao. Započeo sam tako što sam počeo služiti ljudima u zatvorima. Susreo sam i ubojice, susreo sam razno vrste profile ljude i vidio sam kako vjera u Boga i kako ta njihova, ako se otvore Bogu, može im promijeniti drastično život. Može im promijeniti život tako da danas oni mogu biti obiteljski ljudi, kao što sam ja obiteljski čovjek, a prije toga nisam ni pomišljao na obitelj. Danas mogu imati svoje poslove, danas mogu imati normalan život koji prije nisu mogli ni zamisliti da ga imaju. Koliko je njih zaista i promijenilo život od tih s kojima ste došli u doticaj? Ja vam mogu posvjedočiti dosta njih. Kad sam krenuo služiti po zatvorima, naime, krenuo sam zbog jednog momka koji je u stvari bio sotonista i bio je osuđen za ubojstvo. On se radikalno promijenio i Isus je promijenio njegov život u potpunosti. I on je počeo govoriti i svjedočiti drugim ljudima, i tako da smo u principu nekakvih 2 godine dotakli negdje oko 15 zatvorenika. Od tih 15 ja imam kontakt sa nekoliko od njih, ne znam šta je sa ostalima, ali ovaj momak, taj prvi kontakt još dan danas je tu, ja sam u kontaktu sa njime, da pače, čak sam i vjenčani kum, sada ima obitelj i život mu je potpuno promijenjen. Ja također sam započeo služiti ljudima na jednoj široj razini. Dakle, započeli smo misiju vjerujući da nas je Bog poslao u Pulu, i mi smo u Puli započeli jednu vjersku zajednicu, crkvu, u kojoj okupljamo negdje oko 50 ljudi kojima je Isus također radikalno promijenio život i koji bi mogli da su sa mnom posvjedočiti o velikim promjenama koje su doživjeli. Jeste li uspjeli još nekoga, zapravo kako ljudi u vašoj najbližoj okolini gledaju na vaš angažman? Jeste li vi uspjeli još nekoga pridobiti da radi za druge? Bilo u ovom smislu, možda ne da ide sa vama u zatvor i tako dalje, ali da vam pomogne u tome ili da pronađe neki svoj put u tom pomaganju ljudima? Da pače, ljudi su inspirirani. Kada oni dožive jedno duhovno buđenje, njihovo emocionalno, njihovo životno buđenje, onda nastavi. Ljudi procvjetaju, ljudi prestaju gledati samo na sebe, već gledaju kako pomoći svome bližnjemu. Nekako njihov život kada bude promijenjen, kada jednostavno oni dožive jedno to duhovno ispunjenje, tada zadovoljstvo koje su oni doživjeli i jedno znanje, jedna spoznaja da je promjena došla, da je Bog promijenio njihov život, jednostavno potiče
ih, da pomažu drugim ljudima. Mi imamo ljude koji su bili možda rastavljeni ili imali lomove brakova koje su danas savjetnici ljudima koji imaju probleme u braku, jer je tim ljudima Bog obnovio brak. Mi imamo ljude koji su bili u ovisnostima, koji danas u udrugama služe i pomažu ljudima koji su bili ovisnici. I također mi kada susretnemo ovisnike, na primjer na cesti, mi ih šaljemo u rehabilitacijske centre, pomažemo im isto tako da se vrate nazad u ovaj normalan život i nekako da počnu živjeti jednim normalnim životom. Dakle, ljudi reagiraju kada se utječe na njih na pozitivan način, ljudi reagiraju, njihov život se mijenja i oni imaju jednu potrebu promijeniti i pomoći drugima da promijene svoj život. Gospođo Zec, što vi kažete na ovo? Je li vaše iskustvo tako? Pridružuju li se ljudi kada im se, tako je, kada im se povuče? Trebate, bez obzira što ljudi dođu po robu, vi mislite ništa, nećete pričati. Tu nama dođu i ove koje su u obitelji tragedije imale, pa su sad onim, kako se kaže, zaštićenoj kući. Mi ne smijemo znati čak ni adresu, ni gdje su. Ali je dobro s njima popričati, jer imate puno toga iskustva različitog. Ali nekad bude i komična situacija koja isto tako pomognu, pa vam dođu samo, recimo, otac sa djetetom i on ima želju da priča, jer on ima, nema kome to reći. I onda bi toliko puta s nama ispričao, pa se dogovara neke stvari i tako. Onda čujete mnogo toga i onda čovjek u momentu bude možda sretan. Recimo, ja to osjetim što se... Ja nisam u njegovoj situaciji. To su strašne stvari, a onda kad pričam prijateljicama i reknete kakvih ima situacija i one su zadovoljne što nije to. Mislim, treba ljudima prenositi iskustvo. Ljudi često ne znaju iskustvo. Cijeniti, hoćete reći tako ono što je, imaju. Tako je, ne znaju, zbilja. Recite mi, susrećete se dakle sa svakakvim sudbinama. Ne, što je po vama onda sreća i što treba cijeniti u životu najviše? Sad ću vam obići jednu stvar. Dođu ljudi po robu, nema ništa, nema ovo, nema bunde, nema... Mislim, vi gledate, pa nije rat, gospođo, nema ništa. Ali vam dođe čovjek koji sebi nađe, recimo, jednu košulju i jedan sako, on je sav sretan. On veli, evo, ja ću to obući, on ne traži nemoguće stvari. Nego sitnicu. Kaže, ja odem u pučku kuhinju, tako mi se desilo, ostao sam bez posla, ali on ne kuka, ne plače, niti kritizira. A imate one koji stalno kritiziraju, a vidite da u stvari... Zapravo nezadovoljni su tako iznutra. Je, tako je. I to prenose na druge. Jasno. Evo, gospodine Fabijaniću, to sam i vas htio pitati. Slušamo stalno, pogotovo zadnjih godina, da su teškoće u Hrvatskoj i ne samo u Hrvatskoj, neprilike. Imate puno ljudi, vjerojatno s kojima se i vi susrećete i svi mi koji su nezadovoljni, depresivni. Imate li dojam da je kod nekih to rezultat i nekakvih velikih nerealiziranih očekivanja, recimo prihvaćanja krivih vrijednosti? Da, kako, ja bi se s time potpunosti složio. Kad kažete da ima jako puno loših vijesti, to je činjenica, možda se loše vijesti čak i naglašavaju. Ja bih rekao, ima i dobrih vijesti u Hrvatskoj, ima i dobrih stvari koje se u Hrvatskoj dešavaju, ali nekako ih nemamo previše puta čuti na televiziji ili u medijima. I na neki način ljudi imaju možda čak i iskrivljeni svjetonazor. Oni misle da će, ne znam, količina novca ili imanja donijeti radost ili sreću, ali uistinu, ako čovjek u srcu ne nađe sreću, ako čovjek uistinu se ne promijeni i iznutra ne nađe razlog radosti, šta god da ima, on neće mu donijeti sreću. Što biste vi rekli na ovo pitanje koje sam malo prije postavio gospođi Zec? Što je sreća? Što je zadovoljstvo? Čim treba čovjek biti zadovoljan u životu? Pa ja bih ovako rekao, najveća sreća i zadovoljstvo imati mir sa Bogom. Iz toga sve proistječe. Ja govorim iz vlastite perspektive i paradigme koju ja gledam. Dok nisam upoznao Isusa, dok nisam se pomirio sa Bogom, ja jednostavno nisam vidio smisla. Nakon toga, uistinu, Bog mi je dao mir. Bog mi je dao jednu viziju. Bog mi je dao sliku kako ja mogu izgledati, a ne kako bi trebao po nečijim standardima izgledati. Dao mi je identitet. Ja sam dobio identitet u Bogu i, znate, danas meni može biti prazan novčanik ili prazan frižider, ali ja i dalje ostajem onaj tko jesam zajedno sa Bogom, i ta spoznaja, ta spoznaja toga me vodi naprijed i čini me radosnim. I ja vjerujem da ljudi mnogi koji su susreli Boga, znate, nisu odjedanput dobili vreću novca,
Ali ono što se desilo, jedna promjena u srcu, jedna radost, jedan mir, jedna nova nada i vizija za budućnost ih je sigurno ponijela korak dalje. Ljudi koji su, ja sam susreo ljude koji su izgubili sve, doslovno sve. Znate, firme bi im propale, kuće bi im otišle na ovrhu, obitelji praktički pred završetkom na cesti. Onda su upoznali Boga, počeli su slijediti Boga. I znate, Bog je živa osoba koja želi voditi ljude. I on im je pomogao da izađu iz toga. I sad su sretni jer imaju jedne druge. I sretni su na kraju krajeva jer Bog polako radi u njihovim životima i, znate, ne zijevaju previsoko, ali su zadovoljni zato što imaju ispunjenje svoga života. Odlično, hvala vam. Evo, gospođo Zec, i vi za kraj. Neke stvari ljudi uzimaju zdravo za gotovo, a tek kada izgube neke vrijednosti, onda shvate zapravo što je prava vrijednost. Da. Ja mislim ipak da više od svega mora biti obitelj u redu. Ja nemam muža, imam djecu. Ali da li je to prilika da ja kažem? Ja svoju djecu, veli prijateljica, nisi došao na kavu, rekao, došao mi moj MMF. Oni meni pomažu. Jer ja ne mogu sama izaći na kraj sa tom mirovinom. Ali oni mi pomažu i to je zajedništvo jedno i mi se stalno, a to vam puno znači. Znači, ja isto nisam sama i nisam napuštena. Vama je važno da je vaša najuža obitelj zdrava i da je sa vama. Tako je. Ja tako mislim da je to, jer jedno drugo trebamo i pomagati i radujemo se, evo, kao i sad za ove blagdane, pa dođete na ručak, pa sve to puno znači da se čovjek razveseli, a sad nećete stalno misliti šta ćemo sutra jesti. Ajmo, danas smo radosni, danas smo veseli i onda sutra vidjet ćemo, idemo dalje. Ne smije se stalno razmišljati šta će biti sutra. A imate moramo i posla sa Crvenim križem, morate i volontirati. I pomagati onima kojima imam treba. I meni čak prijateljice sad znaju da radim i samo me nazovu, umrla baka ili neko, ajde molim te idem odmah da odnesemo tamo robu i tako. Tako da neke stvari ljudi znaju ono i popričamo o svemu, ali veli vam, stvarno se zna svašta doživjeti i treba izdržati to, ali bude i simpatični stvari jer ljudi žele s nekim razgovarati, to se treba. Hvala vam lijepa gospođo Zec, hvala i vama gospodine Fabijaniću što ste bili s nama u Temi dana. Hvala i vama, cijenjene gledateljice i gledatelji. Ugodan večer.